Od malih nogu ostala mi je ta želja da idem dalje, da vidim gdje je to tamo sunce, da ne prestane taj dan. Svaka stanica koju sam imao u tom momentu, svaki brak koji sam imao u tom momentu, svaki poduhvat koji sam radio u tom momentu je bila nekako u mojoj glavi stanica do kuće sunca gdje ću konačno biti sretan. Zapadno od mene je istok, istočno od mene je zapad, a ja još nisam vidio kuću sunca. Ja sam bježao sam od sebe, ja sam bježao od onoga što nisam htio da budem.